Bilo je to ravno čudu. Višvaš Kumar Ramesh jedini je preživio stravičnu avionsku nesreću zrakoplova Air India u kojoj je poginulo 242 ljudi. Spasilo ga je sjedalo 11A smješteno uz izlaz za slučaj opasnosti. Njegov brat je poginuo, a sada je Ramesh dao prvi intervju za Sky News. Pati od PTSP-a, ne može komunicirati sa ženom i sinom, a dane uglavnom provodi sam u sobi. Iz kuće gotovo da ne izlazi. Dobio je jednokratnu odštetu od 24.500 eura, ali to mu ne pokriva ni troškove liječenja. Svaki dan je bolan, kaže 40-godišnji Višvaš Kumar Ramesh. Indijski istražitelji utvrdili su da je do nesreće najvjerojatnije došlo zbog toga što su prekidači za gorivo u avionu umjesto na on bili na off, odnosno bili su isključeni. Nije poznato jesu li se sami isključili. Zbog toga su motori ostali bez goriva, a avion se nedugo nakon polijetanja zabio u zgradu. How's it been for your family? Oh, it broke down in this. Do you go out? Do you do things? Just sit on my bed and all day. Mm. Do you watch TV? Is that what you do? Or? I don't like anything watching. I just think about like my brother and